Razgovor s povodom. Dragi naši slušatelji, dobro znamo svi da 66 godina se već u Pleternici slavi Gospa od suza. Evo, devetnice su nam započele, a meni je veliko zadovoljstvo evo pozdraviti Antuna Čorkovića, župnika i rektora svetišta, koji je ovako danas s nama i to putem telefonske linije. Dobar dan i dobro nam došli. Lijepi pozdrav i hvala Isusi Marija svim slušateljima Radio Požege. Uvijek je ovako zanimljiva povijesna priča zapravo kako su započele devetnice u Pleternici. To je uvijek zanimljivo, kao što ste rekli, jer taj događaj Marijinih suza dogodio se 53. godine u Sirakuzi, gdje je lik bezgrešnog srca Marije na reljef prosuzio ljudskim suzama, a bio je poklon mladoj obitelji i ta žena je se razbolila i bila u opasnosti da umre i ona i dijete koje je nosila po svojim srcem. I na tu bol, kao što i naša reakcija na bol su suze, Marija je prosuzila suzama svojim i na taj znak je ta žena ozdravila i rodila zdravoga sina na Božić 25.12.53. godine. Kad se takav čudesan znak dogodi, svi su pohitali u Sirakuzu na to mjesto da traže pomoć od Marije za sve svoje tegobe i nevolje i mnoga su se čuda događala. A ono što je zanimljivo, da je i znanost potvrdila laboratorijski, ispitano da su to ljudske suze i da je biskupska konferencija Italije, onda i sam papa, rekao da je to čudesan znak s neba, samo ga treba razumjeti. To se dogodilo u Sirakuzi, tako da je Sirakuza postala svetištem Gospe od suza. Kako je Gospa od suza i to štovanje njezino stiglo u Pleternicu, poznato je, ali valja uvijek evo ponoviti, jer je bitno i važno. U Bučju 54. godine su bile misije, gdje su ljudi dolazili, obraćali se, gdje su bili poznati propovjednici koji su išli po župama, pa tako isto propovjednik Isusovac Miller progovorio o tom čudesnom znaku Marijinih suza u Sirakuzi. Tom govoru bio nazočen i tadašnji župnik Ljudevit Petrak, koji je zatražio lik Gospe od suza, ušao u župnu crkvu i tamo je molio prosvjetljenje i odlučio je, jer suze su suzile 28., 29., 30., 31. i 1. rujna, da će on uvesti u Pleternicu pobožnost Gospi od suza kroz 9 dana. I ono što je odlučio, to je i 54. godine započeo. Što ga je na to ponukalo? Prvenstveno da se sačuva vjera ovoga naroda pred bezbožnim komunizmom i ateizmom, da se taj narod, nakon onih teških vremena Drugog svjetskog rata, ne otuđi od crkve, ne bude izgubljen, je on to odlučio. S time da je i Pleternica pogođena kao i u svim ratovima, tako je neprijatelj uvijek htio da uništi zapravo ono srce ovoga naroda katoličkog i vjerničkog, tako da je 3. prosinca 44. godine uoči Svetoga Nikole su partizani srušili župnu crkvu ovdje u Pleternici i više se nije dala mogućnost da se crkva nova izgradi. Tako da su ljudi pod vedrim nebom sve do 70. godina prošloga stoljeća bili vani na tim ruševinama i ciglama stare crkve Svetoga Nikole biskupa. I ono što je isto pogođeno, a to je da je i 45. godine ubijen župnik Radović ovdje u Pleternici od domaćih, komunista, takozvanih partizana, tako da ovo je mučenički kraj. S time da se pridružuju dvije časne sestre koje su isto mučili, bacili, ponižili u njihovoj ženstvenosti i redovništvu, i to još 47. godine. I kada je to župnik odlučio, to je započeo sa šačicom ljudi i ljudi su prihvatili, tako da je vjera ovoga naroda iznjedrila ovdje to svetište koje je naš biskup 2005. u 50. obljetnici proslave štovanja Gospe od suza proglasio svetištem za našu biskupiju, za našu domovinu Gospe od suza, tako da je Pleternica postala hrvatska Sirakuza i nakon Sirakuze najveće svetište na svijetu što se tiče štovanja Gospe od suza. Postalo je milosno mjesto
i svake godine sve više i više ljudi dolazi, ljudi slušaju riječ Božju, sakramentalno žive, pričešćuju se, ispovjedaju i svaku večer znači su ovdje na milosnom mjestu gdje traže pomoć od Boga po Zagoru, drage Gospe, od suza koje su mnogi dobili u svojim potrebama i duševnim i tjelesnim. Tako da i ove godine ta devetnica je baš za molitvu za naš narod, za naše obitelji, jer kako je Papa proglasio godine obitelji i Svetog Josipa koji je zaštitnik obitelji naše domovine, molimo znači za sve obitelji, za sve potrebne, za sve one koji nam se znači stavljaju zavjet, da molimo za njih, Gospodu, za njihovim potrebama. Svaku večer znači je prigoda za svetu ispovijed, 18.10. krunica, od 19. sati hodočasnička sveta misa za sve hodočasnika, i za toga klanjanje predvode u crkvi župe našega dekanata i okolice sa svojim svećenicima, tako i oni i prije mise mole i krunicu. I znamo da je završno slavlje 31. kolovoza, a uoči znači 31. kolovoza od 30. cijelu noć je klanjanje u crkvi pred presvetim, gdje dolaze znači župe i grupe, mijenjaju se svaki sat. A 31. kolovoza od 10 sati je sveta misa za bolesnike i sakrament bolesničko pomazanje, od 3 je ispovjed, u 16 sati je prva hodočasnička misa, 18 program djece i mladih, a u 19 sati je središnje eukaristijsko slavlje koje predvodi naš požeški biskup monsinjor dr. Antoš Kovačević, i za toga je zavjetna procesija s likom Gospe od suza, a 1. rujna u 11 sati je misa zahvalnica i oproštaj. Evo, bitno reći i za one naše slušatelje koji su možda bolesni, nepokretni, koji ne mogu doći u Pleternicu, da se evo misa može gledati i ono što kažemo online putem. Misa se može svaku večer preko interneta gledati i katolička televizija Laudate prenosi svaku večer misu uživo, a od četvrtka će i Radio Marija prenositi sav program. Evo, moram vas pitati za kraj, imate li možda kakvu poruku za vjernike koji ovih dana dolaze u Pleternicu i za sve one koji nas evo trenutno slušaju? Pa uvijek smo radosni i otvorena srca. Pozivamo sve da hodočaste bez straha i s ljubavlju očekujemo, jer ih očekuje Marija. Znači, svi mi kad smo u nevolji i nekoj muci, bilo bolima, suzama, nevoljama, idemo onome ko nas voli i idemo onome koga mi volimo. Ako je to itko, to je majka. A to je naša majka Marija, kojoj pružamo ruke i vjerujemo svojim potrebama, ona će za te ruke nas prihvatiti i povesti kome? Svome sinu Isusu Kristu, jedinom spasitelju čovječanstva, je onoga koji liječi naše duševne rane i koji znači pogotovo duše, srca i savjesti. Pa zato lijepo unatoč svih ove pandemije i molimo znači za ozdravljenje svi koji su bolesni i za one koji se, a to su bolesničko osoblje, brinu za sve osobe, da možemo bez straha, uz znači mjere opreza koje su tu, biti nazočni i prisutni ovdje na milosnom brijegu Gospe od suza u Hrvatskoj, Sirakuzi, u Pleternici. Ja ću vam od srca zahvaliti evo što ste pronašli vremena i za naše slušatelje. Hvala lijepa, u svako doba, i hvala Isus i Marija. Razgovor s povodom.